Pa stvar je vrlo jednostavna. Dakle, ovdje se uopće ne radi o sukobu dva aktera Srbije i Hrvatske ili Vučića i Plenkovića u smislu da evo Hrvatska sada želi da se Srbi smrzavaju pa im ne damo uvoziti neku naftu. Stvar je jednostavno toliko što čini se da se konačno bliži trenutak u kojem će Vučić morati donijeti odluku gdje on geostrateški pripada. Želi li Srbija ići putem euroatlantskih integracija ili će ostati u rusko-kineskoj sferi utjecaja. Dakle, riječ je o sankcijama Europske unije dodatnim prema Rusiji i činjenici da se ne može preko zemlje članice Europske unije uvoziti ruska nafta i slati u drugu zemlju. Vučiću, naravno, zbog unutarnje politike i tih razloga u Srbiji odgovara prezentirati to srpskoj javnosti na način da evo povampirene ustaše žele napakostiti Srbiji i natjerati sirote Srbe da se smrzavaju ove zime iz nekih hrvatskih hirova, umjesto da im kaže istinu, dragi građani, mi moramo donijeti odluku, hoćemo li s Rusijom i Kinom ili ćemo sa Zagrebom. Vrlo jednostavno. A Plenkoviću, mislim, u ovim silnim unutarnjim političkim problemima u kojima se nalazi, stravičnim korupcijskim aferama, dobro dođe sada da te optužbe iz Srbije da je on nekakav veliki ustaša, pa on sad odgovara kao veliki branitelj hrvatske časti i interesa.